Riječi Tvoje, Gospodine, so, i život, so i život. Iz Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme iziđeše farizeji iz sinagoge i održaše vječanje protiv Isusa kako da ga pogube. Kad Isus to dozna, ukloni se odande. Za njim je išlo mnoštvo. On ih sve ozdravi i poprijeti im da ga ne prokazuju, da se ispuni što je rečeno po Izaiji proroku. Evo sluge mojega koga sebi izabrah, mog ljubimca, miljenika duše moje. Stavit ću duha svoga na njega, navještaće pravo narodima, preti se neće, neće bučiti, glas mu se neće čuti po trgovima, trske stučene prelomiti neće, stijenja što tek tinja neće ugasiti, sve dok do pobjede ne izvede pravo. Ime njegovo nada je narodima. Matej nam je do ovoga čitanja donosio mnoge događaje pripremajući nas tako za konflikt koji će Isus imati s farizejima i pismoznancima. I prije ovog trenutka Isus je imao više neslaganja s njima. Kao da oni nisu mogli prihvatiti tu novost koju je Isus donosio sa sobom. Zanimljivo je promatrati kako se farizeji skupljaju u vijeće protiv Isusa, a On odlazi. Nije u njihovoj blizini, nego ide dalje, Dakle oni ostaju sami, sami u svojoj namisli. U njihovom vijećanju nema nimalo milosrđa ili razumijevanja, nego se njihovo vijećanje i prije samog sastanka odlučilo za jedan ishod, kako da ga pogube. Isus se zato maknuo iz njihove sredine i uputio dalje. Nije htio bučiti niti se suprotstavljati, nego će u tišini i poniznosti izvesti pravo do pobjede. Mnoštvo koje se uputilo za Isusom i dalje govori koliko je Isus moćan i kolika je postala njegova uloga u narodu. Matej ovdje samo navodi kako je za njim išlo mnoštvo, dok Marku u svom Evanđelju donosi i sva mjesta odakle su sve ljudi išli za Isusom. A išli su iz jednog razloga, jer ih je On ozdravljao. Matej donosi da ih je sve ozdravljao, bez razlike. Mnoštvo je dakle išlo za njim, a On ih sve ozdravi. Vidimo kako Isusova prisutnost i njegove riječi dovode ljude dotle da se odluče za svoj stav. Stav pristanka ili stav otuđenja. Isus nije došao ugađati svima, nego je došao objaviti Božje ime kao nadu narodima, onim narodima koji se odluče poći za Isusom. Na svakome je odluka što želi u svom životu, pristajati uz Isusa ili otići od njega jer on ne buči niti lomi stučene trske, niti gasi stijenja što tek tinja, kako kaže prorok Izaija. On dopušta svakomu da napravi svoj korak. On je svoju zadaću i svoje poslanje izvršio i navijestio je pravo narodima, a ostalo je na nama, na svakomu pojedinačno. I opet možemo vidjeti proizvod vječanja farizeja, a to je odluka da pogube Isusa, dakle smrt, a rezultat onih koji su pošli za Isusom je ozdravljenje, odnosno život. To nam govori kako oni koji se upute za Kristom dobivaju život jer je upravo Njegovo ime nada narodima. U njegovom smo imenu zadobili spasenje i samo se po njegovom imenu spašavamo. Nemojmo stoga nikad izgubiti njegovo ime i svoje blizine nego se uvijek odlučujemo boraviti uz Isusa bez obzira na nevolje koje se mogu pojaviti na tom putu, jer s njim uvijek pobjeđujemo.